Od ukupno nominiranog 21 obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva najboljim je za ovu godinu proglašen OPG Šahdanović iz Istre. Uz prestižnu titulu ovaj OPG dobio je i nagradu 30.000 kuna koje je vlasnicima uručio ministar poljoprivrede i izaslanik premijera Davor Romić. Drugu nagradu i 20.000 kuna osvojio je OPG Dubravko Pernjak iz Kolana na Pagu, dok je treća nagrada i 10.000 kuna pripala OPG-u Emina Burek iz Zagrebačke županije. Mladom nadom proglašen je OPG Josip Pintar iz Gornjeg Kosina. Nagrađanima su stigle brojne čestitke. U globalnoj ekonomiji kažu da je poljoprivreda jednako biznis, jednako novac. Ja mislim da smo danas ipak vidjeli da poljoprivreda nije samo novac i samo biznis. To je emocija, to je stil življenja. Upravo zbog ovih ljudi koji su danas ovdje nagrađeni, gdje smo vratili poljoprivredu u neko središte zbivanja, makar večeras ovdje, treba poslati jasnu poruku. Proizvođači hrane moraju biti oni koji će biti prepoznati od središnje vlasti. Mi moramo vratiti dostojanstvo hrvatskom selu, hrvatskom proizvođaču hrane, da bi sačuvali naše običaje, našu tradiciju, ali da bi stvorili vrijednosti i sirovinu za nova radna mjesta. Projekt Zlata vrijedan pokrenut je 2014. godine u Međunarodnoj godini obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koje je proglasio UN. Njime se želi promovirati poljoprivreda i proizvodnja hrane te o najboljim proizvođačima iza cijele Hrvatske ispričati priče o tome zašto su najuspješniji.